Gledajte, to sam vam rekao već na početku, naša kampanja nije huškačka. Naša, ako je huškanje, kad iznosite činjenice, kad iznosite, znači na prošloj preskonferenciji iznijeli smo vam tu, znači materijalne dokaze, ako je to huškanje, evo onda je huškačka. Međutim, huškačko je ono što se dogodilo jučer. Znači, kad vi ispinate potencijalnu policijsku zaštitu zbog vaše možebitne ugroze i to usmjerite prema Domovinskom pokretu ili kandidatu Miroslavu Škori, to je huškanje. To je huškanje i to je obmanjivanje javnosti. I ovim putem molim i sve medije, demanti, demanti te cijele priče, a također pozivam gospodina koji sve zna, a on ništa u konačnici ne zna, da se ispriča za tu cijelu priču, jer je to krenulo od njih, iz njihovog stožera, taj spin, ta akcija koja se jučer dogodila.